Znam, u prijašnjem videu sam rekao da više nećemo video komentirati. Rajem da nećemo raditi naknadne video komentare, najvjerojatnije, ali evo dogodilo se ono nevjerojatno, pa ipak danas ponovno video komentiramo. Rajem, ovo je druga epizoda našeg malog prelaženja Rajma i opet ćemo malo posvetiti par minuta ovoj igri, a ispričat ću vam i zašto danas ipak ne video komentiram jednu drugu igru koja se zove Friday the 13th. To je bio plan za danas, da ćemo napraviti video komentar Friday the 13th, nabavio sam igru, kupio sam je čak, jer smo dobili samo jedan primjerak, a taj je otišao našem Gregoru, koji je već napisao recenziju. Pa ako vas zanima što mislimo o Friday the 13th, koju ocjenu smo dali i tako dalje, odite na HCLHR, tamo na naslovnici vidjet ćete našu recenziju te igre. Spoiler alert, nije najbolje prošla. I dio razloga zašto nije najbolje prošla, ali samo jedan dio, je to što meni ne radi. Da, htio sam snimiti tu igru danas, ali jednostavno stvar ne radi. Iz nekog razloga ne mogu se spojiti uopće na server. I odmah u startu, na samo meniju igre, već me tu blokira. Kaže, ej, ne možemo se, ne znam, sinkronizirati s našom bazom podataka, ne možemo verificirati tvoj login ili nešto tako i ne možemo te pustiti unutra. To je inače poznat problem, mnogi igrači, prvi kupci, Friday the 13th na PC-u, naravno, ne mogu ući u igru. Da, i ova igra Rime nije bez svojih poteškoća na PC-u, vidite, meni se vrti savršeno na jednom dosta snažnom kompu, ali blizu takve snage je i komp mog kolege Zorana Žalca, našeg izvršnog urednika koji će vam recenzirati ovu igru, i on pak ne može ovo vrtiti bez da mu je framerate 15 ili malo više ako stavi sve na low, ali to je esencijalno neigrivo, tako da čeka čovjek patch ili nekakav hotfix ili neki vrag samo da vam ovo može recenzirati. I kažem vam, PC gaming je ponekad divna stvar, ponekad vrtiš igre u 4K i 60 FPS-a i diviš se i govoriš konzolašima kako nemaju pojma što propuštaju i takve neke divote, a s druge strane, gotovo svaki dan, barem ako voliš stalno igrati nove igre, imaš i tehničkih problema s tim igrama. Bilo da se radi o driverima, o nekakvom update-u za Windows-e, o, ne znam, nekakvom sukobu. Znači, instaliraš drivere za tipkovnicu i može se dogoditi nekakav sukob, nekakav konflikt tu kod tih drivera i sve ode k vragu. Ono, PC gaming stvarno nekad radi užasne probleme. Uglavnom, cijelo ovo vrijeme dok sam filozofirao sam igrao Rime, jel da, ovo sad uživo igram, aha! Čini se ja sam skužio i što trebam napraviti u ovoj zagonici. Pogledaš kroz ovaj vrag, spojiš ovo nešto, otvore se vrata, zamisli. Vrata nije ni bilo, nisam ni znao da to trebam napraviti, ali ovo nešto je bilo tu, pa je bilo očito da moram doći do toga. Zagonetka riješena. Uglavnom, kao što su neki od vas i prokomentirali zapravo ispod naših prijašnjih videa iz Rajma, onog prvog i trebao je biti jedini video komentar iz Rajma, napisali ste da zagonetke za sad nisu esencijalno ni zagonetke. Ovdje ne moraš baš lomit glavu da bi riješio nešto, ne moraš koristiti logiku, nego čisto ići okolo i klikat na stvari, testirat. Pa s jedne strane i to zanimljivo, ima tu neku dozu misterija, ali s druge strane, ej, gdje su moje zagonetke, jel da? Očekivao bi čovjek od igre koja je samo zagonetkama u istraživanju i tako dalje, da će biti više nekakvih glavolomki. Ali ne, nema ih. Ok, ovdje bi možda mogla biti jedna glavolomka, kako dobra riječ, zamisli. Ko se toga sjetio reći glavolomka? Mislim, ok, ja sam učito kriv, ja sam to malo prije rekao isto, ali dosta je glupa riječ, ok, onako, lomi glavu, glavolomka, glupa riječ, ok, mislim da ćemo se svi složiti. Što sad treba napraviti ovdje? Nešto tu svjetluca, tu su nekakvi, vidim ih, da, nekakvi leptirići svjetlucaju, i što sad, ja sam stao na ovo? Gdje bi ja to trebao pogurat? Možda... Čuviš ti nekako negoduje, kad stisne trokut... Mislim da će zapivati ili nešto, da će to pomoći nečemu kada stisnem trokut, ali ne, čini se da ništa od toga. Jer se može sad penjati po ovim rubovima mali, a? A vjerojatno se može penjati po ovome što je nekako izgleda kao da je snježno. Ali daje nam uglavnom do znanja da se vjerojatno može uhvatiti za to. Tako je, tako je, i sad se mogu vratiti nazad. Čemu je to pomoglo? Ničemu, osim da se vratim nazad i sam već bio gore. A zapravo ne, nisam bio s ove strane. To mi je pomoglo da dođem na ovu stranu, a s ove strane postoje stepenice, pa da, i to je ta zagonetka, rješena zagonetka. Vidi još jednog od onih guštera, i još jednog, i još, tri su, tri na ovom zidu. I oni su tu samo, eto, pozadina, da malo učine svijet življim. A ovo će biti još jedna od onih vrsta zagonetki, kužim, znači već vidim što trebam napraviti. Nažalost, sve je vrlo jednostavno, vidite, trebam ovo pogurat ovdje, otprilike... Na primjer ovako, evo, imalo bi smisla da to bude poravnato nekako ovako možda. I onda,
I ono je tamo, a šta ja znam, valjda će ovo upali tamo sad probat na ovaj teleskop, kako ćemo ovo zvati, nemam pojma, okej, moram namjestiti kameru, a da, ovo neće biti dobro, moram sam ono još malo više pogura, znači ovo mogu namjestiti i to je u redu, a onaj tamo treba ići, mislim, točno toliko koliko sam, koliko mogu vidjeti. Kada ga poguram, mislio sam da moram malo ga više staviti lijevo da bi kroz taj teleskop u mome ga vidio bolje, ali ne, čini se da točno trebam nariktati ovako i da će onda biti dobro. Evo, ovako nekako, možda, ne znam, ajmo vidjeti. Uglavnom, to je cijela zagonetka, vrlo jednostavno za sad i dosta je loše u igrama koje se temelje na zagonetkama. Kada skužiš zagonetku i onda ti je tlaka izvršiti ju zapravo. Znaš, skužiš što treba napraviti. Znači, gotovo je što se tiče razmišljanja o rješavanju zagonetke, što je obično onaj zabavni dio oko zagonetki. I sad je samo tlaka šetati uokolo i to zapravo napraviti. Taj dio bi trebao biti jednostavniji. Pa čekaj malo, znači, možda sam prebrzo rekao to. Čujte, možda sam zabrijao, možda je ovo zapravo teško. Jer sad zapravo kad malo razmislim kako ću ovo riješiti. Je ovo dovoljno? Znači da ga ovako gurnem i povučem i pustim ga tu, je to okej? Pa možda ga trebam doslovno, ma da, pa ja mislim da ga čak trebam doslovno tamo do kraja pogurati jer je tamo čak neka oznaka. Jel moguće da su mi toliko olakšali zagonetku? Ma daj, pa to je sad prejednostavno. Ja ga mogu još malo desno pogurati? Mogu, okej. Ma, mali, pusti to čovječe, vidio, kamera me sad još blokira. Inače, taj push sustav radi tako da... Da ne držite tipku, nego stisnete je i onda on prihvati objekt i cijelo vrijeme ga drži dok opet ne stisnete tipku, što mi je malo bilo neprirodno i zato je on cijelo vrijeme držao taj objekt. Otvorili smo još jedna vrata, ljudi, to je to, ajmo dalje, vrata otvorena, kako interesantno. Imam neki osjećaj da ni Rime neće najbolje proći u našoj recenziji, ali dobro, ajde, za sad ima dosta ovako interesantne... Da, interesantne vizuale, vidite kako lijepo ono izgleda i skoro mi dođe da skočim dolje. Ali, s druge strane, znam što me čeka, puno penjanja natrag, tako da nećemo to raditi. Za sad nisam vidio neki način teleportiranja po levelima, tako da pretpostavka je da jedino što bi se dogodilo je da bi ja pao dolje, vjerojatno preživio taj pad, ili bi me pojele one meduze koje smo vidjeli u prošlom videu, nešto bi se od toga dogodilo u svom slučaju, i onda bi morao jeli penjat se natrag, a to niko ne želi. Uglavnom, ovdje je nešto novo, ovo još nisam vidio, a ovo mogu rotirat, vidiš, novi element. Okej, mislim, ajde, možda sam bio prestrog malo prema ovoj igri, nemojte me krivo shvatiti, malo sam se šalio o tome kako su zagonetke lagane, ali s druge strane, to je i normalno za sam početak igre, tako da, u početku ovakvih igara, igra vas prvo treba naučiti na svoj koncept, na to kako zagonetke funkcioniraju zapravo, tako da, sasvim je logično da prve u nizu tih zagonetki budu malo lakše, da čisto igrač osjeća se pametno, kao skužio sam to sam, a zapravo su pametni developeri napravili posao. Da, djeluje kuda si napravio to sam. Jel mogu ja ovo gurkat? Mogu, aha, dobro. Znači, trebao bi to očito staviti tamo. Da, ne znam, ova vrata su već otvorena, pa ne znam koji je smisao toga da otvaram ta vrata. Znači, recimo da bi ovo bilo tu, a ono bi bilo tamo. Jel mogu i to gurat? Vjerojatno mogu i to gurat. Čekaj malo da vidim. Ne, taj dio se ne da gurat. A što je tamo s druge strane? Pa nema ni... vidiš ova vrata dolje, ova velika vrata, možda se ta mogu otvoriti ako je ovo malo podignuto, a podignuto je. Ajmo ovo pogurat nazad, pa ćemo, možda ćemo se morat čak vratiti na ovu lokaciju i ponovno otvoriti ova vrata koja su sad iza mene, a koja su trenutno otvorena, možda kada ovo stavim ovdje. Da, ovo bi trebalo funkcionirati, vidite kad ovako naciljam kako to izgleda dobro, kao da ćemo otvoriti vrata, okej. Samo mi fali jedan dio, a taj dio je ovdje gore. I što ću ja s tim sad? Kako da taj dio poguram igdje? Ma čekaj malo, ajmo mi ovo okrenut, usmjeriti u tom smjeru i možda se nešto dogodi, znači ovo ćemo okrenuti, pomalo, vidi ga, mali, što radiš, ajde okreni samo ovako, okej, ovo kretanje radi čudno. Ovo je čudno kretanje. To je to, sad stani. To je to, riješeno. Okej. I sad vidimo što mi fali kad pogledam kroz ovo. Mali, nemoj to raditi. Kontrole malo čudne ponekad. Okej, znači ovako. Da, definitivno mi fali jedan komad.
I to popriličan komad. Da, ovo neće funkcionirati. Mi što sad ovdje napraviti? Oho, sad je počelo svijetlit. I čekaj, možda ako stavim ovdje. Ne, to mu ne paše. Dignem gore, ne paše mu. Ali kad stavim ovdje lijevo, onda mu je to okej kao. Pa šta ti ima biti okej ovo, čovječ? To nema smisla, zašto svijetli... Čekaj malo. Što oni očekuju od mene ovdje? Možda ako stavim to ovako... Počne biti sve svjetlije kako spuštam. Moram naći najsvjetliji trenutak. A, čekaj. E, sad sam napravio ovaj dio koji mi je falio. I sad bi ga nekako trebao prebaciti na drugu. A, vidi ga! E, vidi vraga. E, pa ovo mi se sviđa. Evo prve zagonetke nakon koje se osjećam onako baš posebno. Ko poseban mali mladić. ne, ovo je stvarno okej bilo, da. Sviđa mi se. Naučio sam to onako kroz igru mehaniku. Nije mi niko napisao tekst posred ekrana što se uvijek cijeni. Dobro je, svaka čast developeri. Ok, stavit ćemo sad ovo ovdje, onda ćemo ovo okrenuti i to bi trebala biti riješena zagonetka. Sve je dosta vizualno bilo zapravo jasno naznačeno, samo je trebalo pratiti te vizualne naputke koje igra vrlo suptilno daje i to mi se sviđa zapravo, da. Plus, eto, prvi moment gdje sam se stvarno osjećao pametno, evo ga, i sad smo spojili to na onim vratima skroz u daljini. I ona su se otvorila i tamo je onaj crveni tip u crvenom nečemu, u crvenom ovaj ogrtaču, vidi ga, da ga vidite dolje, ono nešto crveno malo trokutasto, to je tip neki, danas da ćemo jednom i susresti tog tipa, čini mi se ko ne likovi iz Journeya. Zato ne likovi iz Journeya, aha, ovdje je način da se spustim sigurno dolje, okej, zato su mi se ta vrata otvorila i skoro sam onda ipak slomio nogu. Ova vrata sam prije otvorio. Ja volim mislit, ali istina je da se zapravo ne sjećam. U svom slučaju, ova su friško otvorena, tamo je lik sa crvenom kapuljačom i odorom i nečim, tako da idem tamo. Ovo sam inače skužio među vremenu, kad dođeš blizu ovih stvari, možeš se zaderat na njih. I onda oni kažu, okej, gori ćemo jače ti mladiću mali. Ne znam zašto bi to trebalo napraviti, ali... Evo vidite, to je čisto fora elementić koji skužiš dok istražuješ prostor. Što se dogodi ga stisnem vikanje tipku pokraj vatre? Eto što se dogodi. Čekaj malo. Vidio ovo nekakvi crteži na zidu koji vam možda govore priču. Ovdje je bio neki kralj. Kralj je bio moćan zbog onog nečega na vrhu onog tornja i ljudi su se veselili zbog toga. Okej, na sljedećem slajdu otkrit ćemo što im se dogodilo. Zvuči kao clickbait, kao. Nećete vjerovat što se dogodilo kralju i njegovim podanicima nakon što nešto se dogodilo. Ej, to je taj simbol kojim se kralj malo prije divio. Ja ga trebam pokupit sad i čak smo dobili kasenu. To znači da je to bilo od nekakve važnosti. I sad to nosam sa sobom cijelo vrijeme i to svijetli i to mi otključava stvari, pretpostavljam. Pa i djeluje ko ključanica onako. To je nekakav čudan ključ. Je to jednokratna bila primjena samo je. Pokupiš jednog, otvoriti se vrata koja će vjerojatno nastati ovdje. Još jedna stvar koja mi se sviđa kod ove igre, nema tih tipičnih vrata. Znaš, u svim igrama kad vidiš vrata, poznaš vrata iz stvarnog svijeta, onda znaš, okej, ključom se otvaraju vrata. Ovdje imaš tipična vrata, imaš barem nekakve oluke, nekakve otvore koji djeluju kao vrata, ali imaš i zidove koji postanu vrata odjedanput, tako da ne znaš što možeš očekivati, stalno te nešto iznenađuje. Okej, sad sam se zaderao doslovno na nekakve svjetleće lutkice koje onda su počele plesati oko ovog korijenja i došla je lisica i počela lajat. Da, ovo je malo neobična igra. E, vidi kako je lijepo sunce počelo padati i stvarati sjenu na ovim stepenicama i ostatku ovih ruševina, nekakvih, ovo sad podsjeća na ove, kako se zove oni ogromni, ja, pa imamo takvih u Hrvatskoj, ne mogu se sjetiti kako se zovu, one arena, pulska arena na primjer, arene gdje su se borili gladijatori i to, na to me podsjeća, takav neki dizajn. Uglavnom ovdje nema ničega, tako da idemo prema velikoj svjetlećoj zelenoj kugli, čini se. Vidi kako se kamera sad promijenila. O, zbog toga se promijenila, da mi da do znanja da se nikad neću vratiti. Da, sve je ošlo kragu, okej. Aha, sad se ovdje ne mogu popet, gotove stepenice. I što ćemo sad? Lisica mi govori, odi tamo, stari. Aj, dobro, idemo tamo. Znači,
Mali, mali, što radiš? Nemoj mi to raditi, ovo je izgledalo blesao. Ma ne, di... Koji je ovo vrag bio? Realno sad, šta je ovo bilo? Znači, trebao sam se okej spustiti ovdje očito, ali zašto je on uopće mogao past na ovaj komad stijene? Vidiš, sad grafički stil ovoj igri u ovom slučaju nije baš išao u prilog, jer zbog tog grafičkog stila ja doslovno nisam mogao vidjeti na čemu zapravo stojim, jer... toj stijeni, onoj smeđoj stijeni na kojoj sam na momente stajao, je nedostajalo nekakve sjene, nekakvog onako sjenčanja, osvjetljenja, neke vrste, da meni da do znanja da se ne radi o ravnoj plohi, jer ja sam mislio kad on stoji na tome da je to ravna ploha, a zapravo je totalno onako pod velikim kutom i nedovoljno da stoji na tome. Uglavnom, kužite što hoću reći, ponekad grafički stil izgleda lijepo, ali ne ide u prilog gameplayu, eto, interesantno. Uglavnom, ovo sam sad kliknuo i moram na svaki od njih kliknuti ili što moram napraviti. I koja je svrha ovih galebova ovdje što galebeskaju stalno? To se kaže galebeskanje, znate. Izmišljam ja riječi stalno, tako da na to ste se već navikli. Napravio sam preko 1000 videa sa izmišljenim riječima. Trebao bi zapravo neki svoj riječnik napraviti. Vjerojatno do sad imam 1000 izmišljenih riječi. Da pogledate svaki moj video od početka do kraja, vjerojatno bi rekli kao da, Igor je bio si u pravu, 1000 si ih izmislio do sad. Aha. Sve što ima ovakav neki znak sa tri točkice je povezano sa ovakvim nekim stvarčicama koje također imaju tri točkice. Kod njih stisnem deranje i onda duša izleti do odgovarajuće točkice i podigne ovo i ja onda dođem ovdje gore, aktiviram oba ova što su falila i to mi otvori vrata. Možda, ne baš. Okej, mislim da znam što treba napraviti. Brzo napraviti ovo. I onda još i ovo mi reći, ajde aktiviraj se, dok je ono friško, dok je friško, i ovo mi isto reći, dok je friško, ajmo stari. Nije bilo dovoljno brzo. Mislim da to trebam sve od ozgora napraviti, znači ajmo ovako, ovo aktiviram, i onda brzo mali popni se na to, ajde, dobro je, i sada, od ovuda, ovo aktiviram, onda ovo aktiviram, ajde mali, deri se, govorim ti deri se čovječe. Zašto se nije derao? Ne može se derat valjda dok jedna animacija letenja ovoga traje. Da, ja stišem tipku, ali on počne pjevušit umjesto da radi što bi trebalo. Interesantno. Okej, što ako... čekaj, što ako odem okolo? Ima li čega tu? Ne, čini se da nema. Evo, prve zagonetke oko koje se mrvicu mučim. A čekaj malo, znači mogu stati na rub ovdje, onda se ova dva aktiviraju i onda možda ova dva aktiviram, na primjer. Možda tako to funkcionira. Ne, to nije pomoglo. Mislim da ćemo ovdje stati i snimati jer dosta smo već to pokazali. Ovo je naš drugi video komentar. Ponavljam, Friday the 13th sam vam danas htio pokazati, ali divote PC gaminga kao platforme su nas spriječile u tome. Osim toga, može se reći neodgovorni developeri koji nisu popravili igru, a izbacili je van na tržište i onemogućili nekim igračima barem da je igraju. Vidim da mnogi uživaju u Friday the 13th-u, iako smo mi dali relativno lošu ocjenu, jer stvarno mislimo da igra nije zapravo ništa baš pretjerano posebno, plus falio je single player, koja je fora s time, ako ste rekli da će ga biti, dajte nam ga van. Osim toga nije baš ni jeftina igra, ima tu problemčić, ali za detalje o tome kako nam se sviđa, ponavljam, za Friday the 13th recenziju, odite na HCLHR. Što se Rime recenzije tiče, stiže i ona, napravit ćemo je, ali opet PC gaming problemčići našem recenzentu koji je zadužen za Rime, jednostavno igra ne radi baš najbolje. Ne baš najbolje, gotovo je neigrivo, tako da čeka se neki hotfix patch, zakrp, pa što god, samo da to poprave. Novi driveri možda pomognu, ko će ga znati, ali eto, moramo čekati u svakom slučaju. Što se tiče nekih drugih igara, stiže nam nekoliko zanimljivih igara, bit će svačeg ovih dana, prije svega očekujte, budući nam dolazi 1.6. uskoro, naš specijal o tome koje su najzanimljivije igre u 6. mjesecu. Iako će nekako 6. mjesec najviše obilježiti E3 sajam, ako ne znate što je to, provjerite našu posljednju epizodu Gaming škole, gdje pričamo upravo o
E3 sajmu. Ukratko, tamo će se predstaviti hrpa zanimljivih velikih igara od velikih izdavača o kojima ćemo pričati cijele ove godine, a vjerojatno i dio sljedeće. No, o tom potom, u sljedećem videu se vidimo ovih dana. Hvala vama lijepa na gledanju. Udarite lajkić ako vam je video bio zanimljiv i preplatite nam se na kanal ako još niste, to je najvažnije od svega. Plus onaj notification vrag, znate ono zvonce, kliknite i na to. Čisto eto da dobijete notifikaciju u našim novim videima ako vam se sviđaju, pa jeli da ih i pogledate. To je to, vidimo se ljudi, pogledajte jedan od ova dva videa što sad vidite na ekranu i to je to. Bok!